Na danu otvorenih vrata klinike za tumore Riječkog KBC-a građani su se imali priliku kroz različite radionice i aktivnosti educirati o važnosti prevencije i ranog otkrivanja karcinoma. Karcinom dojke, ukoliko se otkrije dakle, u ranoj fazi, je više u 90% slučajeva de facto izlječiv. To ne vrijedi samo za karcinom dojke, nego za sve zapravo druge karcinome. I zapravo je poruka, najveća poruka ovih danih otvorenih vrata. Ljudi, odazovimo se dakle, na preventivne preglede i radimo svi zajedno u cilju prevencije, kažem, kako karcinoma dojke, tako i drugih karcinoma. Prema riječima voditeljice tima za tumore dojki, podaci u Hrvatskoj lošiji su nego u ostatku Europe zbog toga što se pacijenti ne odazivaju na preventivne preglede, to jest na preventivni mamografski pregled odazvalo se njih samo 60%. Što u principu mislim da je jako malo, pogotovo što to nije neka opasna ni teška pretraga, vrlo jednostavna metoda probira s kojom definitivno možemo biti sigurni da utvrdi se bolest na vrijeme. U cijelom sustavu pozicija obiteljskog liječnika također je važna s obzirom da pacijente prate kroz niz godina te su upoznati s njihovim osobnim i obiteljskim amnezama kao najsnažnijim čimbenikom rizika od oboljenja. Mi zaista u Primorsko-goranskoj županiji imamo brzi ulaz u sustav kod žena kada postoji sumnja na rak i javite se nama, liječnicima obiteljske medicine, a mi dalje upućujemo onda u ambulantu za bolesti dojke gdje te pacijentice imaju prioritetni termin i kasnije smo naravno na putu njihovog liječenja i ozdravljenja stalno zapravo od pomoći i surađujemo sa našim onkolozima. Održane su i radionice na kojima su zainteresirani građani od tima stručnjaka mogli dobiti informacije o raku dojke, prepoznavanju simptoma, ispravnom samopregledu. Govorimo također o putu pacijentice kada se zapravo već dijagnosticira karcinom dojke, dakle od dijagnoze do liječenja. Isto tako šta sve zapravo onkološka pacijentica sa karcinomom dojke ima na raspolaganju u okviru klinike za tumore. I na kraju razgovaramo o tome na koji način sa prehranom zapravo možemo prevenirati karcinom dojke. Prije nekoliko mjeseci otvoreno je i onkološko savjetovalište s ciljem povećanja zdravstvene pismenosti. Znači, u okviru tog savjetovališta pacijenti dobiju sve praktične informacije tipa što jesti, da li uzimati suplemente ili ne, gdje recimo kupiti periku, koja prava imaju, pravo na organizirani prijevoz, pravo na socijalnu pomoć, na koji način si pomoći sa nuspojavama kemoterapije, imunoterapije, zračenja. Dan otvorenih vrata samo je početak jednog velikog projekta koji se planira napraviti s udrugom pacijenata i lokalnom zajednicom. Na mjesečnoj bazi planiraju se organizirati edukativne radionice gdje će građani koji nisu onkološki bolesnici, a u potencijalnom su riziku, moći dobiti informacije o pretragama i prevenciji ne samo karcinoma dojke, već i ostalih zloćudnih bolesti.